zbog svih plinova koji se tamo stvaraju, zbog procesa razgradnje otpada, a bez nekoga ko će sve to kontrolirati i upravljati. Tendera još nema, vremena nema i što će se dogoditi ako Jakuševac ostane bez nekoga ko će paziti na Jakuševac nakon 28.12.2022. godine. Ponavljam, nakon 28.12. Jakuševac je doslovno tempirana bomba južnog dijela grada Zagreba. Što se tiče odlaganja bio otpada na Jakuševcu, također tražimo da nadležne institucije ispitaju jel tamo ima nečega nezakonitoga ili ne. Kao što znate, građani se žale ne samo na nesnosni smrad koji dolazi sa toga područja, nego također i na nesnosnu buku koja se stvara i pojavljuje gotovo cijeli dan. Ta buka je navodno prisuta i u danima vikenda, počinje jako rano ujutro, završava jako kasno navečer. Kao što znate, svi ti radni strojevi kada idu u rikverc proizvode one pištajuće zvukove od kojih navodno građani grada Zagreba, toga područja, doslovno ne mogu spavati. Da ne govorimo smije li se ili ne smije takozvani onečišćeni bio otpad tamo i na taj način odlagati ili ne. Kao što je rekao Mario, tema je jako puno i kao što vidite, teme naših tiskovnih konferencija vrlo često nemaju nikakve veze sa točkama dnevnog reda Gradske skupštine, zato što se sa točkama dnevnog reda pokušava proći ispod radara, a prave teme koje otvara Klub gradskih zastupnika HDZ-a već godinu dana, hvala vam što ih prenosite, su uvijek negdje smatrane kao one manje bitne i one o kojima nećemo previše govoriti na sjednicama Gradske skupštine.